Most je osnovao podružnicu Mosta u Dubrovniku, na kojoj su izabrana stranačka tijela. Jedan od njih je i koordinator Mosta Dubrovnik, gospodin Maro Kristić, koji je istaknuo svoju kandidaturu za gradonačelnika grada Dubrovnika, koje su svi članovi jednoglasno podržali. Kao što vidite, danas je s nama i predsjednik stranke gospodin Božo Petrov, koji je došao dati potporu našem kandidatu za gradonačelnika. U gradskom vijeću Maro Kristić i drugi članovi Mosta borili su se za interese Dubrovčana, za interese grada Dubrovnika. Ja znam da su zbog toga zavrijedili povjerenje građana Dubrovnika. Mi smo uvijek imali stabilnu potporu, ljudi su nas prepoznavali kao istinske borce i za pravedno mjesto u kojem živimo, i za transparentno mjesto u kojem živimo, i za to da svima bude jednako, da svi imaju jednake startne pozicije. Početak bih istaknuo kako je Most nakon 4 godine političkog djelovanja u gradskom vijeću grada Dubrovnika osigurao i prostor, ali i dobio svoju organizaciju. Kao kandidat mogu istaknuti da sam biran u sva predstavnička tijela koja postoji u Republici Hrvatskoj, dakle bio sam od vijećnika u gradskom kotaru, više puta gradski vijećnik, županijski vijećnik i 2 puta zastupnik u Hrvatskom saboru, a imam iskustvo rada u izvršnim tijelima regionalne, odnosno područne samouprave, tako da vjerujem da imam potrebito i znanje, iskustvo, ali i mudrost i hrabrost koja je potrebna za jednog dobrog i kvalitetnog gradonačelnika grada Dubrovnika koji će služiti svojim građanima. Da me se spominje već mjesec, 2 dana u javnom prostoru, pogotovo u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. A o tome tko će biti, o tome će odlučiti članovi. Mi jesmo danas trebali predstaviti, a imamo neke fine nove informacije i žele nam je još jednom se konzultirati s članovima.